Naš gost je ministar rada i mirovinskog sustava Tomislav Ćorić. Ministre, dobrovečer i dobrodošli u Dnevnik Nove TV. Dobrovečer vama, hvala na pozivu. Evo, vidjeli smo puno kritika na zakon. Kako ih tumačite? Pa ja vjerujem da smo našim dolaskom u 11. mjesecu prošle godine i preuzimanjem Ministarstva rada i mirovinskog sustava krenuli u jako velik posao. Dakle, mojim dolaskom u ministarstvo formirali smo poseban tim koji je analizirao mjere aktivne politike zapošljavanja i u tom kontekstu učinili smo sve da aktivne mjere politike zapošljavanja budu što je moguće prohodnije, što je moguće fleksibilnije, da budu pristupačne svim mogućim kategorijama, da ih bude manje i u tom kontekstu da zapravo riješimo i ukinemo onu šumu mjera. Imali ste više od 40 mjera. Za koga će ova verzija zakona ministre biti bolja? Ova verzija zakona će biti bolja za sve one koji traže posao u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj. Mi smo posebnu pozornost ovdje posvetili mladim osobama, osobama do 30 godina starosti, budući da je kontingent osoba u ovom trenutku najviše zastupljen među nezaposlenima u Republici Hrvatskoj. Poslodavci koji su, morate priznati, blagonaklono komentirali brojne vladine poteze, sada u ovom slučaju otvoreno prigovaraju da ih niko ništa nije pitao, kažu, izostao je dijalog. Nažalost, ta tvrdnja gospodina Majetića koju smo imali priliku vidjeti u vašem prilogu ne stoji. Naime, na samom početku, kao što sam rekao, već u 12. mjesecu prošle godine, mi smo formirali posebnu radnu skupinu koja se upravo bavila redefiniranjem mjera. U tu skupinu bili su uključeni kako predstavnici poslodavaca, tako predstavnici sindikata, Hrvatske obrtničke komore i Hrvatske gospodarske komore. Dakle, u fazi redefiniranja mjera koje su i poslodavci i sindikati u ranijoj, dakle u prethodnom razdoblju, ocijenili kao nedobre, jel, blago rečeno, sudjelovali su predstavnici svih zainteresiranih strana i socijalnih partnera. Sindikati prijete izlaskom na ulicu. Što ako krenu prosvjedi? Pa svaki mogući oblik nezadovoljstva naših socijalnih partnera, u ovom slučaju sindikata, je iz naše perspektive opravdan. Međutim, mi ovdje ne vidimo razloga zašto bi se u tom smjeru išlo. Naime, ova vlada i Ministarstvo rada i mirovinskog sustava u posljednjih nekoliko mjeseci u više navrata smo pokazali da poštujemo socijalni dijalog i ne samo to, već da brinemo za prava druge strane. Ako se smijem samo referirati, od 1.1. minimalna plaća u Republici Hrvatskoj povećana je za 5% bodova sa 3.120 na 3.276. Da, ali opet su nezadovoljni i prijete prosvjedima. Dakle, ako dopustite samo još trenutak. Dakle, od 1.1. naše plaće u državnim službama naših službenika povećane su za 2% boda. Isto tako i plaće za javne službenike. Nezadovoljstvo iz naše perspektive u ovom trenutku nije nešto što bi bilo opravdano. Pa riječi o mirovinskom sustavu, njegova održivost, tu je u stvari jako loša situacija, ovaj omjer zaposlenih i umirovljenih. Nažalost, ovakva situacija kako imamo u Republici Hrvatskoj jeste situacija koja prati većinu mirovinskih sustava u Europi. Europa je kontinent koji stariji. Ono što dodatno pogađa Republiku Hrvatsku jeste problem nezaposlenosti, visoke nezaposlenosti koja je iznad europskog prosjeka u ovom trenutku. Mi s 244.000 nezaposlenih zapravo imamo kontingent radne snage koji bi zapošljavanjem mogao popraviti ovu sliku i to je ono čemu ćemo u sljedeće 4 godine našeg mandata i težiti. U svojim brojnim istupima, ministre, demograf Šterc, zapravo cijela struka upozoravaju na ovu alarmantnu demografsku sliku u Hrvatskoj. To se naravno i itekako reflektira i na vaš sektor. Što se čini po tom pitanju? Dakle, ja bih i ove mjere aktivne politike zapošljavanja prije svega u kontekstu trenda iseljavanja mladih koji Hrvatsku prati već cijeli niz godina zapravo od početka krize, ja bih promatrao u tom kontekstu. Mi ćemo kroz politiku zapošljavanja, odnosno kroz mjere aktivne politike zapošljavanja učiniti upravo sve da mladi ljudi pronađu perspektivu u Republici Hrvatskoj kroz jedan od programa koji ćemo ponuditi. To će jednim dijelom utjecati i na promjenu situacije koju ste naveli, odnosno na promjenu prognoza i nešto bolju situaciju u Hrvatskoj. Dobre, tu je ipak izostala jedna koordinirana akcija i predsjednica, evo, upozorava, čuli smo neki dan, iseljava se radno sposobno stanovništvo, a pravih mjera nema. Pa dakle, ono što je za očekivati da se u situacijama loših ekonomske aktivnosti iseljava upravo radno aktivno stanovništvo, odnosno mlađe stanovništvo. Međutim, ja ne bih rekao da tu imamo problem s koordinacijom. Dakle, mi iz više resora u ovom trenutku krećemo u akcije koje bi trebale zaustaviti ovaj trend. Ako ćemo se samo kratko osvrnuti na demografsku politiku i pronatalitetne mjere u resoru ministrice Murganić, to je jedan segment. Mjere aktivne politike zapošljavanja su drugi segment.
subvencioniranje kredita mladih osoba kod kupnje prve nekretnine su treći segment. Dakle, mi ćemo činiti čitav niz poteza u narednom razdoblju koje bi naravno uz poboljšanje ekonomske aktivnosti koje evo i prema analizi Europske komisije očekujemo u značajnijoj mjeri ove godine trebali zaustaviti trend iseljavanja i zapravo kreirati povoljnu klimu, povoljne uvjete za ostanak mladih ljudi u Hrvatskoj. Ja vjerujem da će se prvi rezultati ovih naših mjera, zapravo siguran sam da će se prvi rezultati, barem što se tiče resora Ministarstva rada i mirovinskog sustava, osjetiti na pokazateljima krajem 2017. godine. Što je s usklađivanjem tržišta rada s obrazovanjem? Sve se glasnije govori i traži se i uvoz radne snage. Neusklađenost na tržištu rada jeste problem s kojim muku mučimo također godinama. Dakle, nisam otkrio ništa novo. U ovom trenutku mi na Zavodu za zapošljavanje imamo 244.000 osoba. S druge strane imamo oglašenih preko 20.000 radnih mjesta na istom tom Zavodu za zapošljavanje. Poslodavci u pravilu komuniciraju nekonkurentnost radne snage, izostanak određenih kvalifikacija, problem s činjenicom da u određenim sektorima je radna snaga napustila Hrvatsku, to je posebnice aktualno u građevinskom sektoru primjerice. Ono što mi možemo učiniti, možemo zapravo sve naše aktivnosti, što i činimo kroz mjere aktivne politike zapošljavanja, usmjeriti na sustave dokvalifikacije i prekvalifikacije, čime ćemo dio radne snage sa Zavoda za zapošljavanje učiniti kompatibilnima s potrebama poslodavaca. Ministre, jesu li radnici u Hrvatskoj preplaćeni? Vaše mišljenje. Ako smijem samo još trenutak i odmah ću odgovoriti na vaše pitanje. Nažalost, dio potreba poslodavaca nismo uspjeli namiriti ove godine i zbog toga je kvota za uvoz radne snage u 2017. godini nešto veća nego što je bila za 2016. godinu. Jednokratna mjera koja će pomoći prije svega u zadovoljavanju potreba poslodavaca. Da li su radnici u Hrvatskoj preplaćeni? To ste pitali. Jesam. Ja bih rekao da nisu. Jer ako govorimo o prosječnoj plaći, ona je za studeni prošle godine iznosila 5.805 kuna, mi ne možemo govoriti o preplaćenosti. Oni koji u pravilu govore u tom smjeru zapravo uspoređuju Republiku Hrvatsku sa zemljama u regiji, sa zemljama istočne Europe, gdje su prosječne bruto plaće niže od onih u Hrvatskoj. Međutim, ukoliko ćemo se uspoređivati, a ja mislim da se moramo uspoređivati sa razvijenom Europom, onda nikako ne možemo govoriti o preplaćenosti radnika u Hrvatskoj. Vi ste jedan od ministara u savjetu za INU. Ide li dinamika prema planu? Kada će se izabrati taj najbolji model? Dakle, dinamika prije svega aktivnosti savjeta ide prema planu. Ono što nam se sigurno neće dogoditi je stebrzanje s bilo kakvom od odluka. Savjet za INU je donio kriterije prema kojima ćemo u narednom razdoblju zapravo evaluirati modele potencijalnog otkupa, odnosno financiranja otkupa dionica od strane mađarskog MOL-a. Kada će se to točno dogoditi, to u ovom trenutku uistinu ne bih prejudicirao. Ministre, hvala vam na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama na pozivu.